Hoće li nacionalni ispiti biti ključni za upis u srednju školu? Što se sve mijenja na maturi i kako će izgledati novi model nastave u strukovnim školama? Evo što vas sve čeka u novoj školskoj godini. Nacionalni ispiti pišu se i ove školske godine, a pišu ih učenici 4. i 8. razreda osnovne škole. Prvi na redu su četvrtaši koji nacionalne ispite pišu već od 2. ožujka, a osmaši od 9. ožujka. No, hoće li se oni uzimati u obzir pri upisu u srednju školu? Prema trenutnim informacijama neće. Odluku o tome hoće li se i kada nacionalni ispiti uzimati u obzir pri upisu u srednje škole donosi Ministarstvo obrazovanja, a oni takvu odluku za ovu školsku godinu za sada nisu donijeli. Ovogodišnje maturante čekaju i neke male promjene, odnosno izmjena pravilnika o maturi. Konkretno, trebala bi se smanjiti kazna za korištenje mobitela na maturi. Trenutno vam se poništavaju apsolutno svi ispiti ako vas na maturi uhvate s mobitelom, a to bi se od ove školske godine trebalo promijeniti. Ideja je da se poništi samo onaj ispit na kojemu su vas uhvatili s mobitelom. Od ponedjeljka sve učenike prvih razreda strukovnih škola, osim onih u sektoru zdravstva, čeka novi model nastave, modularna nastava. U modularnoj nastavi predmeti fizika, kemija, biologija, informatika i svi strukovni predmeti prelaze u module. Ti moduli neće trajati cijelu školsku godinu kao predmeti, već će trajati nekoliko mjeseci, nakon čega će učenik dobiti ocjenu. I nećete jedan predmet ili modul imati cijeli dan, jer i dalje u rasporedu morate imati hrvatski, matematiku, povijest, vjeronauk, etiku, tjelesni i strani jezik. Imat ćete više prakse, odnosno praktičnog rada. O modularnoj nastavi smo tijekom ljeta imali puno videa, tako da bacite oko na naš profil i tamo ćete sve saznati. A ovo nije sve što vas čeka u novoj školskoj godini, zato više pročitajte na našem portalu Srednja.hr.